Poštovani gledatelji, dobro vam večer u novom izdanju sportske emisije Time Out. Kao i prošli put, vjerujem kako je dosta vas i pratilo emisiju, započeli smo je s košarkom. Prošli put su bili mališani iz košarkaškog kluba Dubrovnik, ovaj put nešto stariji. Sa mnom u studiju kapetan Ivan Vodopija i trener kadetske momčadi Maro Lučić. Dobro vam večer. Dvostruko svakako slavlje što se tiče Dubrovnika. Ivane, naravno, započet ćemo s tobom, kapetan senjorske momčadi. Prije nekoliko dana veliko slavlje u finalu prve lige, čistih, glatkih 2-0. Pa tako je, znači prošlu srijedu smo odigrali tu drugu utakmicu finala za ulazak u Premier ligu, gdje smo ipak malo teže nego na domaćem terenu u prvoj utakmici pobijedili domaću ekipu Kaštela, te ostvarili zadani cilj, to je znači povratak u Premier ligu. Svakako ćemo o novom natjecanju nešto kasnije, ali da se ipak malo više osvrnemo na samo finale. Očekivali su, nećemo reći svi, ali većina kako će to biti Osijek. Na kraju nije bio Osijek, već Kaštela. Dvije uvjerljive pobjede, iako znamo o kako je zapravo momčadi riječ. Pa tako je, mislim čak da i prije samog početka prvenstva ili tamo 9. mjeseca, mislim da su svi vidjeli Osijek ne kao prvog favorita sigurno. Tako da ovo je bilo veliko iznenađenje za nas, pogotovo ako se zna da su u regularnom dijelu sezone Osijek imao 2-0 proti Kaštela. Znači sad ih je Kaštela dva puta pobjedila u play-offu. Tako da to je sigurno bilo veliko iznenađenje i za nas. Međutim, i Kaštela je sigurno kvalitetna ekipa čim su dva put pobjedili Osijeka, te je li osvojili drugo mjesto na tablici. Ali mislim da smo mi, kao i kroz cijelu sezonu, pokazali da smo bili najbolja ekipa tokom cijele godine, tako i u finalu. I mislim da smo zasluženo ostvarili uspjeh te se plasirali u Premier ligu. Upravo tako, Mora, evo sama smo pričali uoči ove druge utakmice finala prve lige. Rekli ste kako Dubrovnik to je zaslužio, ali evo momčad Ivana Perenčića zaista sjajna. I u drugoj utakmici plasman, odnosno povratak u elitni rang, i te kako zaslužen. Pa naravno, rezultat govori je li zasluženo, naravno da je zasluženo. Ja ovim putem još jedan put čestitam svima, upravi, igračima, trenerima. Ovo je stvarno velik uspjeh za klub. Nakon 10 godina povratak u prvi rang. Upravo tako, osim seniorskog uspjeha, morate se ovo još jednom pohvaliti vi kao trener, naravno i vaša momčad. Novi uspjeh, uspjeh kadeta, kako sam to rekao u uvodu, poštovani gledatelji. Maro Lučić je trener kadetske momčadi koja je osvojila kup regija 2-0 u ovoj završnici. Također uvjerljive pobjede. Evo, našim gledateljima malo više o tome. Pa evo, moram reći da su ovaj vikend vodili ekipu Darko Kunci, Husnja Habul, na čemu ja ovaj put zahvaljujem. Ja sam morao biti na NBA junioru sa ekipom, osnovnom školom Župa Dubrovačka u Dugopolju. Liga cijela je, sastoji se od ekipa koje nisu ostvarili plasman u jedinstvenu kadetsku ligu. Znači, one ekipe koje nisu se plasirali u jedinstvenu kadetsku ligu igraju u kup regija. Mi smo kup regija ostvarili time da smo pobijedili ekipu prvo smo pobijedili ekipu Šibenika u Dugopolju na neutralnom terenu, zatim smo bili prvi i čekali smo drugoga iz regije Sjever, to je bila Dubrava. Dubravu smo također pobijedili doma i ušli u Final Four. S obzirom na veliki broj utakmica, ko će se više i sjetiti s kim ste igrali, bitno je ovo sve na kraju. Naravno, onda je došao ovaj finalni koji smo organizirali mi i to je stvarno bilo glatko. Ja sam mislio da malo se čak i probojavao kako će to izgledati, ali evo, stvarno izgledalo je jako, jako dobro. Kapetan Petar Mijović, ako se ne varam, 54 koša u finalnoj utakmici. Naravno, Petar je stvarno napredao i napreduje iz dana u dan, to se vidi evo, i u kadetskoj i B ekipa i naravno seniori, tako da on ide po pravom putu. Upravo tako. Ivan, evo da se sad vratimo malo na senjore, sa ovih mlađih kategorija na senjore, pa ćemo tako i do kraja svakako vašeg gostovanja. Ako se ne varam, ako je dobar podatak, a mislim da je 30 pobjeda čak i samo 4 poraza tijekom cijele ove sezone. Pa tako, evo, na početku sezone, sezona nije baš krenula bajno, išli smo na gostovanje kod Stoje u Pulu, gdje smo izgubili baš laganu utakmicu, nekih 15-20 razlike. Nakon te utakmice sigurno da je bilo malo pitanja stvarno koliko vrijedimo i koliko smo kvalitetni kao ekipa. Međutim, mislim da onda u tom prvom dijelu kako je sezona odmicala, pogotovo nakon što smo pobijedili sve favorite
odnosno glavne konkurente u borbi za, ovaj, za te prve 3-4 pozicije kod, u gostima. Mislim da smo onda stekli jedno samopouzdanje, vidjeli da sve ono što radimo na treninzima ovaj, zaista daje ploda i da vrijedi, tako da ovaj, mislim da smo onda samo na tom nekom uzletu nastavili tako i dalje do evo, kraja lige koju smo završili sa 2-0, ako smo već rekli proti Kaštela. Da, svako natjecanje, odnosno svaka liga, svaki sport što se tiče Premier lige, prve lige u košarci nekako svoju tu politiku vodi. Zaista kad pogledamo 34 utakmice, ne puno nego previše. Pa dobro, možda čak ne znam da li je... Pogotovo previ... cijeli sistem kad si ga u finale pa potom... Pa dobro, mislim da je samo taj problematičan, recimo taj dio, jer evo kao što si rekao, mi smo imali, bili smo uvjerljivo prvi tokom cijele sezone, ali opet se sve na kraju svede na te dvije ili tri finalne utakmice u kojima možeš prosuditi sve za što si radio, jeli cijelu godinu pobjeđivao, igrao dobro, ali evo, na sreću mi smo stvarno opet pokazali da smo bili najbolja ekipa tokom cijele godine i u finalu, tako da evo. Mislim, što se tiče broja utakmica, sigurno za nas igrače da je to ovaj, da je dobro. Sad možda sami taj sistem, da li je pravedan s tim finalom, evo, nisam siguran, ne znam što je. Sreća nije bilo ozljeda, nešto težih svakako, pa je trener mogao imati na raspolaganju većinom sve igrače. Pa tako, mislim da osim ovaj, ovih sada par zadnjih gostovanja na koje smo mi svjesno odlučili ne voditi sve ovaj, igrače, pošto nije bilo potrebe, ili osigurali smo prvo mjesto debelo prije kraja ove lige za prvaka. Na sreću, kao što si rekao, ozljede su nas zaobišle, stvarno nismo imali nikakvih težih situacija, tako da evo, stvarno, mislim, s te strane što se tiče, stvarno jedna dobra, dobra sezona, eto, Bogu hvala što se niko nije ozlijedio. Da, na kraju ocjena odlična. Marao, što se vas tiče i vaših dječaka s kojima ste stalno na treninzima, po utakmicama, naravno da našim gledateljima malo pojasnite. Spomenuli ste Dugopolje, škola, odnosno osnovna škola Župa Dubrovačka, riječ o njihovim dječacima. Malo detaljnije o tom natjecanju, ako se ne varam, i tu ste prošli onaj skalin dalje. Pa jesmo, evo. To je natjecanje koje organizira Hrvatski košarkaški savez. Promocija košarke, znači zato su se odabrale škole sa područja Splitsko-dalmatinske županije i okolice, te Dubrovnik, izabrane su pet ekipa iz Šibenika i pet ekipa iz Zadra, čine jednu diviziju koja je naravno podijeljena u tri konferencije i prvih najbolji rezultati idu među play-off, isto sistem kao u NBA-u. Znači najboljih osam prolazi dalje, mi smo među tih osam. I sad se križamo s nekim, zavisi od rasporeda, koji će danas izaći. Da, kad smo već kod mlađih kategorija, evo, za spomenuti je također i ponoviti onaj uspjeh vaše kategorije U9, ne tako da... A je, U9 je osvojio prvu zlatnu medalju za KK Dubrovnik, tako da je to povijesni uspjeh. To je rad svih nas trenera po školama i jednostavno bila je selekcija i dobra ekipa i došao je rezultat. Upravo tako. Ivane, da se sad opet vratimo na ono što nas očekuje svakako nakon ove prve lige. Prva liga je, poštovani gledatelji, drugi razred hrvatske košarke. Za možda one koji ne znaju, HT Premier liga je elitni rang hrvatske košarke. Tu će Dubrovnik igrati od jeseni, Cibona, Split, Zadar, Cedevita. Ostali hrvatski Premier ligaši stižu u Gospino polje. Daleko, daleko jače utakmice, jači protivnici. Biće zaista lijepo doći vidjeti vas protiv zaista velikih klubova koji će, nadam se, i pokleknuti u Gospinom polju. Pa dobro, Davore, kao što si spomenuo, to je znači prvi rang jeli, hrvatske košarke, svi ti veliki slavni klubovi, jeli, Zadar, Cibona, Split, još drugi koji igraju, ovaj, sigurno da će biti i nama, igračima i trenerima, cijelome klubu zapravo ovaj, motiv više da još jače treniramo bolje, a sigurno i mama za publiku jeli, da dođe ovaj, u što većem broju posjetiti nas i gledati od jeseni, kao što si spomenuo. Upravo tako, mora da se ovo sama malo referiramo na Premier ligu, da se vratimo, evo, unazad 10 godina Dubrovnik je bio također u eliti, lijepo je bilo vidjeti ispunjene tribine, naravno i sve one sjedalice pored tribina, što nadamo se kako će biti slučaj i ove godine. Naravno da se nadamo. A dobro, neka su druga vremena, druga je košarka, druga ekipa, drugo je sve, druga je kvaliteta košarke. Što ja ne omalovažavam, naravno, ali jednostavno klub mora raditi da privuče publiku, što nije samo ona kvaliteta košarke. Znači, to je sveukupan rad da se promovira košarka u gradu, a mislim da smo na
dobrom putu, upravo da. Tako. Da. Nema puno odmora, Ivan, evo, bila je svakako proslava ulaska, naravno, cijeli klub imao završnu proslavu i sa mlađim igračima. Što su zapravo, je li bio onaj sastanak, što su rekli iz uprave, kad bi trebalo sve započeti, odnosno kad bi se trebalo nastaviti, kakav će biti igrački kadar, naravno, rano je o tome govoriti već sad. Pa dobro, evo, mislim da, kao što spomenuo, imali smo tu proslavu na kojoj smo, jeli, slavili uspjeh koji smo već ostvarili, tako da nije bilo previše govora o idućoj sezoni, ništa se ne zna, tako da, evo, obavijestit ćemo te čim saznamo više detalja. Kapetan ostaje svakako u klubu, ostaje kapetan sljedeće godine. Pa još par godina, ako Bog da, sreće i zdravlje, vidit ćemo. Pravi odgovor. Svakako, evo, poštovani gledatelji, Dubrovačka televizija bila je u Kaštelu Sučurcu nakon one druge utakmice prve lige, odnosno finala prve lige. Snimili smo slavlje, naravno, izjave igrača i uprave, ali smo snimili u subotu na ovom posebnom događaju cijelog kluba u Gospinom polju. Maro, da se tu i vratimo malo s vama da prokomentiramo. Zaista, lijepo je bilo vidjeti koliko ljudi, koliko djece, ne samo igrača, seniorske momčadi vaših svih kategorija, plus naravno i oni bivši igrači i čak neki roditelji. Ja sam isto gledao kao i ti sa, sa prijenosa, jer ja sam bio u Splitu, ali vidio sam da ima jako puno djece i baš ono, taj dio veseli. Naravno, puno ljudi koji je vezano za košarku. Taj dio veseli i onda opet se vraćam na onu priču od malo prije. Da. Klub je na dobrom putu da sve to ide k bolje. Da. Evo, hvala vam puno na gostovanju, bit će ih sigurno, nadam se, još pogotovo pred početak Ivane Premier Lige, da ćemo uživati zajedno sama u pobjedama, naravno, i dobrim plasmanima. Mar, evo, svakako puno sreće sa malim košarkašima, da će biti puno uspjeha, evo, do kraja ove godine. Hvala vam. Hvala. Poštovani gledatelji, idemo sad pogledati kako je to bilo u Kaštelu Sučurcu i Gospinom polju. Uhvatili smo i roditelje igrača seniorske momčadi. Bilo je svakako zanimljivo. Ostanite s nama. Prvo, stvarno, svaka čast igračima. Oni su najzaslužniji. Fenomenalni su bili cijelu godinu. Ja sam toliko ponosan na njih što su uspjeli izvući ove godine. Kako su odigrali sezonu, oni su stvarno moji heroji. Moji heroji. Kažem, presretan, stvarno uspjeli smo ovoga vratiti košarkaški klub Dubrovnik gdje pripada. Ovoga, ne, stvarno nema riječi. Kakva ova sezona bila, kako je bilo putovanje. Još uvijek tražim ovoga odgovor kako smo uspjeli izgubiti prvo kolo protiv Stoje u Puli. To me ono muči, ali ajde, okej. Okay. Morao se taj poraz dogoditi. Morao, vjerojatno. Sve se događa s razlogom. Ali kažem, predstav se da je baš ova grupa izvanrednih dečki uspjela napraviti ovakav rezultat da vratimo Dubrovnik u Premier Ligu i da ljudi do godine imaju priliku gledati najbolje hrvatske timove. Dubrovnik je na vrhu trona, pjevajmo, pjevajmo, braćo, zahvalimo Bogu na sreći, da možemo pjevati skupa.
dominantna sezona, super atmosfera, super ekipa. Kroz cijelu sezonu smo stvarno bili, odigrali smo super. Evo i ova finalna serija, pokazali smo da smo kvalitetni. Stvarno, kapa dole momcima. Stvarno cijelu sezonu i igra i ponašanje i treninzi, evo, nemam riječi. I idemo malo proslaviti, treba raditi, spremati se za dogodine. A nemam šta reći, mogu samo čestitati momcima na cijeloj sezoni koja je bila izvanredna. Cijelom ovome trenerskom stožeru, svima u klubu. Povijesni uspjeh nakon 10 godina, to je stvarno nešto nevjerojatno. Dugo sam u klubu kao igrač, evo sada i kao trener. I presretan sam stvarno. Pa evo sve ste vidjeli danas, ovo je stvarno jedna simbioza mladosti, iskustva, uprave, igrača, trenera. Mislim, više nego zasluženo. Čestitke svima. Kaštelanskoj publici objektivno koja je na kraju nagradila pljeskom sve igrače, trenere. Još jedan put pozdrav Dubrovniku i vidimo se. Pobjedi, pobjedi, kaka Dubrovnik, kaka Dubrovnik, kaka Dubrovnik, pobjedi. Pa da, evo, Premier Liga. Ajde! Premier Liga je tu, pobjeda u ovoj najvažnijoj utakmici, druga u finalnoj. Šta reći, stvarno teška utakmica na njihovom terenu, ali evo, nošen je ovom publikom koje je stvarno bilo u velikom broju, mogu čak reći i više nego domaće publike. Stvarno smo odigrali fenomenalnu utakmicu i evo, ostvarili ono što smo zacrtali na početku sezone. Ne znam, treba mi 5 minuta, ispričavam se ovoga šta. Bolje je Raguza od vas. Bolje je Raguza od vas. A bolje je, bolje je. Nevjerojatna igra. Obe utakmice, energija, ovi momci su nevjerojatni. Samo čuješ da je sport pošten. Sport je pošten, sport vraća uloženo. Ovi momci su uložili puno stvari. I zato se ovo dogodilo. Yes, big victory. Velika pobjeda. Osjećaji su jako dobri. Na odličan smo način zaključili sezonu. Iz prve lige se promovirali u Premier ligu. Osjećaji odlični za svih. Svaka čast, čestitke igračima, trenerima, upravnom odboru, publici koja je došla, djeci, i ovo je kruna rezultata djece. Znači, skoro sve naše selekcije plasirale se u završnicu i mislim da grad Dubrovnik zaslužuje Premier ligaša i nadam se da ćemo do godine ostati u Premier ligi, a za godinu, dvije ili tri možda biti jedan od aktivnih sudionika i za veći plasmane nego što je do godine. Pa gledajte, onaj prvih 3-4 mjeseca, a ma reći do ožujka, se igrale sve utakmice koje su bile bitne ili nisu bile, dođi kralj. Onaj, gdje smo na kraju četvrtom i petom mjesecu sve selekcije odradili savršeno i mislim da svaka čast i Filipu, i igračima i trenerima i mislim da smo tamo gdje zaslužujemo biti, da ćemo tamo i ostati. Suze, radosni se, predsjednik. Hvala svima. U svakom slučaju, predugo se čekalo na ovakav jedan iskorak. Mislim, briljantna jedna sezona za klub u svim kategorijama, znači počevši od senjora koji su možda ipak nekako magnet za sve.
teška sezona, eksplozija nekakvih emocija je bila u Kaštelima. S moje strane, naravno, sretan sam zbog svoje djece, Filipa i Jakova. Mislim, za njih je ovo jedan ogroman uspjeh. A i za roditelje? Pa jest, naravno, da je, čovjek mora biti ponosan. Mislim, ja sam presretan. Lijepo vidjeti veliki broj i članova kluba, naravno i svih ostali, uz ove najmlađe košarkaše koji ostvaruju iznimne uspjehe, među kojima su svakako i senjore koji su se nakon 10 godina vratili u Premier ligu. Kakav je osjećaj, vjerujem kako je izniman ponos. Pa što reći, evo, naježim se samo na te vaše riječi, ja sam se već naježio. Teško mi je govoriti uopće, koliko mi je drago, teško mi je govoriti, jer toliko godina čekamo to i drago mi je da vidim perspektivu tu, da su baza kluba u biti naša djeca od Alen i nadam se da će tako biti i u buduće. Upravo tako, velika je žrtva od samih treninga pa do utakmica i ovoga najvažnijeg na kraju slavlja, potpuno zasluženo slavlje ove godine. Tako je, znam po Petru, jer osim košarke i studira i tako da nije jednostavno ići dva puta na trening, studirati i puno ti mladi ljudi daju od sebe puno odricanja da bi se došlo do ovoga, do čega se došlo. Evo, još jednom svaka čast svima u Košarkaškom klubu Dubrovnika. Poštovani gledatelji, ostanite svakako uz naš program. Idemo na mali predah, a potom se okrećemo ženskoj košarci. Evo, poštovani gledatelji, najavio sam prije 2-3 minute kako ćemo se okrenuti ženskoj košarci, međutim to sad neće biti slučaj. Emisija je uživo, malo gošće kasne, nećemo im svakako zamjeriti. U vikendu za nama djevojčice Raguze ostvarile su zaista sjajan uspjeh. O tome ćemo za 15 minuta. Međutim, do tada predlažem svakako da ostanete uz naš program, da pogledate kako je bilo na zaista sjajnoj regati San Pietro, regata Cavtatskih otoka. U sljedećih 15 minuta velika reportaža. Uživajte. Zadovoljni i odazivom posada i kako je regata prolazila. Nažalost, pred kraj malo vjetar stao, nismo svi uspjeli završiti, ali to je
na našim regatama se zna dogodi malo češće, ali svi sudionici su zadovoljni i evo, mi kao klub, kao suorganizator smo jako zadovoljni kako je sve prošlo i odazivom i rezultatima. Nažalost, zbog onih vremenskih neprilika bila je odgoda, međutim ovaj put je sve prošlo u najbolje mogućem redu. Premijerno izdanje što se tiče ove rute. Tako je, ovo je prva regata da organiziramo u ovoj ruti. Odgođeno je prošli tjedan, je bilo jako nevrijeme, tako da nama je kad organiziramo ove regate cilj da se poslije podružimo, a sa takvim vremenom nije bilo to moguće i dobro da smo odgodili. Evo, u ovoj ruti je prvi put i mislim da po komentarima mislim da je ovo jedna od mnogih koje slijede. Već sljedeće godine. Ja se nadam, da. Pa izgledalo je skroz ok, u početku se pokazalo da bi mogao biti vjetar malo jači, međutim kako je to se približavalo startu, tako je vjetar pomalo kalavao. Međutim, nisu uspjeli, nažalost, završiti svi, samo su dva broda završili ukupnu regatu, ali svi su, osim jednog koji je odustao malo ranije, završili u pomoćnom cilju, što je isto skroz ok. Ljudi su guštali u današnjem danu, lijep dan, konačno jedan ljetni dan. S obzirom kako ovo premijerno izdanje, rekli ste kako, evo, nažalost, mnogi nisu došli do tog kraja, koliko je bila zahtjevna ruta? Pa nije bila zahtjevna ruta, nego jednostavno vjetar je takav kakav je. To su ipak jedrilice, one ovise o vjetru, znači kad ga nema onda one stoje, kad ga ima one idu. Naravno, prva dva broda su ultra brzi brodovi. Prvi, ono, čak je ušao sat vremena ispred tog drugog, što je stvarno ono, ovi drugi nisu, jednostavno nisu brodovi koji to u tom vremenu mogu po takvom vjetru ostvariti. Ali mislim da su svi skupa guštali, jedan lijepi ambijent, jedan otočić koji me stvarno oduševio, onako jedno prirodno okruženje. Dugo nisam bila na ovako nekom prostoru gdje se stvarno osjećaš odmah nekako kao kod kuće. Prvo mjesto, uvjerljivo vaš osvrt na ovu zaista jednu specifičnu regatu. Pa regata je bila ona prva prava ljetna, kad je vjetar dođe pa ga ima previše i onda ga nema ništa. I to su onoga specifične naše ljetne regate. Ovo je predzadnja regata Lige Orsan u organizaciji Jadriša kluba Cavtat. Organizacija, nemamo što puno govoriti, ovo je možda jedna od najboljih organizacija Lige Orsa nikad. Na Supetru gostili smo nas kao, ono, kao kraljeve. Što se tiče regate, regata je startala onako po još nekom burinetu i onda kako je umiro vjetar, onda je počelo pusa nešto iz Tramuntane, iz juga. Mi smo se uspjeli udvojiti odmah u početku i na kraju smo ušli u cilj poprilično uvjerljivo. Onoga prvi, Niko uspio se dopotezati sa, onoga, sa svojim spiritom. Ja mislim 8 minuta prije isteka roka, ali to je stvarno ogroman trud i trebamo čestitati na tom, onoga, uspjehu. Ostali, nažalost, nisu uspjeli doći. Spomenuli smo Ligu Orsan, kako je tu stanje ukupno u mojem poretku, evo još jedno kolo? Pa, stanje je izjednačeno, nismo još onoga dobili konačnog pobjednika, odlučivat će se u zadnjoj regati, ali zanimljivo je. Uglavnom, jako teško je protiv Iva jedriti s njegovim lerom, on je onoga tu po korigiranom vremenu maltene neprekosnoven. Pa dobro, da je bilo još malo više vjetra bilo bi još bolje, ali start konfuzan, vjetra ima, vjetra nema, onda smo krenuli pa stali pa tako da je svega bilo, ali na kraju evo, do pomoćnog cilja smo ipak došli, sve skupa super. Bili ste zaista na mali milijun regata i svih natjecanja, kako vam se čini ova jedna specifična zaista regata? Ova regata je nešto stvarno novo. Super organizacija, JK Cavtat jako, jako su se potrudili. Sponzor ovoga lijepoga ovdje mjesta je stvarno se isto dao sve od sebe. Osjećamo se prekrasno, baš je sve skupa jako lijepo. Kako djelujemo klub već 5 godina, ove godine smo krenuli sa regatama i onda smo odlučili na poziv domaćina. Odlučili smo doći posjetiti ovu regatu i oduševljeni smo organizacijom i sve skupa. Kakva regata bila od samog starta, pa evo se ovdje do cilja.
Pa zanimljivo, na početku je puvalo lipo, bio je dobar onaj buri nekakav i onda je pomalo počelo okretati, smanjiva vjetar i onda to više nama nije odgovaralo pošto imamo veći brod i onda, ali sve u svemu super, super, organizacija super. Kako organizatora, evo domaćina, kako je bilo što se tiče te strane? Ma odlično ide, evo nemamo šta reći, samo riječi hvale. Od samog početka, znači samo vođenja regate, startna procedura, označavanje polja, najava polja, pa do ovog poslije društvenog dijela, ručak i druženje, sve super. Mnogi su rekli kako je da čekaju sljedeće izdanje kojeg je domaćin, odnosno organizator, najavio u duplo većem nekako i izdanju, ali i organizaciji. U najavi je dosta toga. Jeste li vi spremni doći sljedeće godine i jeste li spremni možda sudjelovati tijekom cijele sezone u Ligi Orsa? A malo to za tijekom cijele sezone u Rigi Orsa nam je daleko jer imamo 90 milja od Ploča do Cavtata, ali svakako za ovakvu regatu, pogotovo ovakvu toplen dijelu godine jer mi vodimo djecu, učenike, znači polaznike te škole jedrenja, tako da onda čekamo taj topli dio godine da malo idemo na daljnja putovanja. Ja sam Toma Barbir, Ploč Sailing. Nedo Nikolac, Ploč Sailing. Recite mi evo što se tiče ove regate, kako vam je bilo? Bilo je zanimljiva regata, sve je lijepo organizirano i zadovoljni smo rezultatima. Da, u svakom slučaju bila je odlična regata, iako bilo je malo manje vjetra, ali u svakom slučaju bila je odlična regata. Koliko ste vi već u ovom sportu, vidim da vam nije stran pojam pojaviti se na zaista ovoj izazovnoj regati? Ja sam već oko 3,5 godine, pa nije teško se pojaviti. Ja sam 5 godina i nije baš ono teško. A recite mi, evo, ti si 3, ti si 5 godina tu, zbog čega? Pa zanimljiv je sport i treneri su dobri i tako ono. Zanimljivo, teško je otići od toga. Što vas je najviše privuklo? Pa vidjeli smo ljeti, nekad odemo i onda to dosta prvo svidjelo mi se i onda kao probao sam cijelu godinu ići i svidjelo mi se. Zimski period znamo kako je teško, međutim i ljeto uvijek bude više članova. Koliko je sad u klubu članova vaših godišta, kako je stanje po tom pitanju? Uglavnom zimi, ono, cijelogodišnje je 17-18, a ljeti je oko 100. Reci mi ti evo za kraj, svakako i ove regate, par riječi organizatoru, kako vam je bilo na otoku? Pa otok je baš lijep, ono, svidija nam se najviše restoran i hrana. Organizacija regate, malo prije sam reka, bila je dobra i to je sve. Vidimo se sljedeće godine. Vidimo se. Stvarno bi se zahvalili našim prijateljima iz Cavtata jer oni su predložili da se ovo uklopi u sklopu naše Lige Orsan i naravno da smo to objeručke prihvatili, da ova regata je doista ispala na najljepši način. Nažalost nije bilo vjetra. Prošli tjedan kad se regata trebala odviti, vjetra je bilo previše i kiše, međutim ovaj put bilo je kako je bilo, ali regata je uspjela i doista smo presretni da je ovo u sklopu Lige Orsan, da se nekako standardi dižu. Što se tiče organizatora, pa riječ o njemu, ali svakako domaćinu ovog okupljanja na samom kraju, gdje su održane dodjele? Pa, kao što sam već rekao, možemo se samo zahvaliti na ovako lijepom prijemu, na ovako lijepom mjestu. Ja ne znam, ovakvih lokacija je vrlo malo i doista klub Cavtat zajedno sa vlasnikom ovog objekta su napravili sve da nas ugoste i na tome se doista najiskrenije zahvaljujem. Mnogi su pohvalili i ligu naravno i ovdje organizatora domaćina. Svi očekuju kako će možda ne pretposljednja, ali kako će biti ova regata i sljedeće godine. Pa doista se tome nadamo i eto, drago mi je da su nam prijatelji iz Ploča došli. Mi smo ih zvali na regatu Svetog Vlaha, međutim onda je bilo puno hladnije. Ko što vidite, njihova posada je onako dosta je mladih djece i razumljivo je da nisu došli, ali to nam je intencija da dolaze i drugi i da pomalo dižemo standard i Lige Orsan i uopće jedrenja u našoj mikroregiji. Pa mogu reći da mi je izuzetno drago da se događaju ovakve sportske manifestacije, a općina Konavle inače poznata da podržava inače sportsku kulturu i te sportske manifestacije, a ovo je, mislim, i sama promidžba Konavala kao turističke destinacije i svega. A vremenski uvjeti su, ne možemo na njih utjecati ovakvi kakvi jesu.
organizacija je na vrlo, vrlo visokom nivou. To možemo zahvaliti entuzijastima iz Jedriličkog kluba Cavtat koji su stvarno pokazali ne samo u ovoj akciji nego inače u svim akcijama. Prije svega, ovo je tek jedna od regata koju organizira Jedriličarski klub Cavtat. Planirane su još tri, te će i turistička zajednica općine Konavle sudjelovati sponzorstvom u dvije od te sljedeće tri regate. Domaćin San Pietro, apsolutno izvrstan. Atmosfera ovdje, možda se i ne vidi, je odlična. Ekipice su se podijelile po punktovima, vidim da su svi uzbuđeni, sretni zbog toga što je vrijeme omogućilo ipak da se regata lijepo privede kraju. Uzbuđeni smo također zbog dodjela pehara i medalja, tako da izuzetno mi je drago što sam danas ovdje. Jako smo sretni što je i ovo jedan od načina za promociju kako Supetra, tako Cavtata, cijelih Konavala i u nautičkom turizmu. Apsolutno odlična stvar i tek jedna od onih koje Jedriličarski klub Cavtat organizira. Naravno, veselimo se i sljedećoj godini i ovoj regati. Vjerujemo i nadamo se da će svibanj dogodine ipak biti manje oboriti vjetrovi, da će biti ipak ljepše vrijeme i da će svi sudionici uspjeti stići u cilj onako kako su planirali. Definitivno izvrsna promocija ovog dijela Hrvatske, Konavala općenito i još jednom ogromne pohvale kako organizatoru, tako i domaćinu. Zaista ste dobili dosta pohvala od natjecatelja. Naravno i osoba iz stručnog odbora regate. Po vama, evo, zaista premijerno izdanje, ali na zaista visokom nivou. Pa evo, jako mi je drago to čuti, s obzirom da nam je ovo evo, prva regata od mnogih, jer nama je u cilju da ovo postane godišnje tradicionalno natjecanje, tako da jako mi je drago čuti da su evo, samo pohvale bile. Jako smo se potrudili, cijeli naš tim, da ovo stvarno dovedemo na nekakav nivo i da svi gosti i natjecatelji budu iznimno zadovoljni i kako bi to mogli ustanoviti i nastaviti dalje. Upravo tako, evo, mogli smo čuti, bila je nažalost odgoda radi vremenskih neprilika, ovaj put je sve idealno, tu je ako se ne varam 150-200 sve skupa natjecatelja i oni koji su naravno uz njih, vjerujem kako, a već su to mnogi rekli, kako već očekuju sljedeće godine identično stanje. Pa ja ne bih rekao identično, ja bih volio da mi to opet dignemo na malo novi nivo. Sad smo naučili neke stvari, vidjeli kako to sve funkcionira, tako da sigurno ćemo biti napraviti nešto malo novije i atraktivnije za dogodine. Ali evo da, kao što ste rekli, veliki je broj, hvala Bogu, nažalost zbog vremena ovaj peti mjesec je kakav je bio, uspjeli smo to organizirati i napraviti da sve evo, bude po planu. Kako nam kažu, vidimo se sljedeće godine, nadamo se kako će biti još bolje izdanje regate, zapravo to i ne sumnjamo. A vidimo se mi, poštovani gledatelji, za par minuta, uskoro nam stižu košarkašice Raguzi. Evo, poštovani gledatelji, šlag na kraju večerašnjeg izdanja sportske emisije Time Out. Djevojčice Raguze U13 su vice prvakinje Hrvatske. Evo ih sa mnom napokon u studiju. Sa mnom Alma Majstorović, trenerica, djevojčica i Mara Koncul, kapetanica svakako ekipe U13. Evo, prije svega, velike čestitke. Hvala. Spomenuo sam evo djevojčice i stvarno je sjajno čuti još jedan uspjeh vaše kluba, vaše ekipe, evo rezime i našim gledateljima ipak malo detalja o čemu se točno radi i gdje ste bili u vikendu za nama. Pa evo, u vikendi za nas je u stvari bila završnica, odnosno F4 prvenstva Hrvatske za djevojčice U13 u Šibeniku.
Plasirale smo se mi, ekipa Šibenika, Vodice i FSV iz Rijeke. I evo, u stvari najvažnija utakmica naša je bila u subotu protiv ekipe FSV iz Rijeke, koja je izuzetno jaka jer su okupili djecu iz cijele regije Rijeke. I mi smo baš to jako dobro odradile na produžetke, ali zato sutra u finalu smo već malo se ispraznile. I umor je sve skupa. Umor, sve se to malo nakupilo. Uglavnom, ostvarili smo drugo mjesto i vjerujte, nije bilo lako jer mi imamo dosta ekipa u regiji. Sad kad vidite da su i Vodice i Šibenik i mi prvi, drugi, treći, konkurencija je jaka, evo, moramo biti zadovoljni s ovim što smo napravili. Upravo tako, čestitke. Još jednom, Mara, evo, trenerica je spomenula prvu tu utakmicu našim gledateljima malo detaljnije. Dobile ste riječku ekipu u produžetku. Kako je to sve izgledalo? Nije se bilo lako vratiti nakon zaista velike razlike tijekom utakmice. Pa da, FSV nas je dočekao jako, igrali su vrlo dobro, snažno i do poluvremena smo mi bili u autu, ali onda smo na poluvremenu se sabrali i kao ekipa smo izišli na teren i pokazali da ništa nije teško ako se želi. Upravo tako. Ako se ne varam, možda ćete me demantirati, imali ste podršku velikog broja navijača u finalu. Nažalost, ovaj put to nije pomoglo. Šibenik je slavio u tom finalu. Rezi malo te utakmice, kako je sve to izgledalo? Pa u subotu smo se oko morili, pa u nedjelju to nije najbolje baš izgledalo, iako smo se trudili, ali je točito Šibenik bio bolji. Da, evo, Alma, svakako Šibenik je bio bolji i rezultatski, stisnuli ste ruku, čestitali protivniku, ali evo, kako smo rekli, nemate za čim žaliti, s obzirom na ovu prvu utakmicu i umore sve skupa, ali evo, bolje protiv njih. Žao mi je samo što nismo pružili malo bolji otpor protiv Šibenika, jer sigurno ta razlika koja je trenutno prisutna nije realna. Evo to, da bude malo zanimljivije, ali šta je tu? Mi smo medalju donijeli doma i evo, to je dobro, cure su došle zdrave i idemo dalje. Idemo dalje, upravo tako. Da se malo samo u oči toga idemo dalje, što vas sve očekuje u šestom mjesecu i tako dalje. Idemo se samo malo vratiti našim gledateljima, pojasniti kategorija djevojčice U13. Kako, zašto, zbog čega Raguza i na koji način je došla do ove završnice? Koliko je bilo utakmica? Rekli ste, zaista je bio težak put. Gdje je bio onaj prvi korak? Prvo smo morali u regionalnoj ligi Regije Jug osvojiti prvo ili drugo mjesto da bismo se mogli plasirati dalje. Tu imate najmanje 7-8 ekipa. Mi smo ostvarili drugo mjesto i na taj način se plasirali na poluzavršnicu koja je bila u Zagrebu. Onda tamo imate već 4 ekipe i tamo smo morali također ostati prvi ili drugi. Se drugo otpada. Evo, mi smo u Zagrebu ostale prve, pobjedili smo sve tri ekipe i tako sebi osigurali završnicu F4. Naš je osnovni cilj na početku godine bio da sa svakom tom mlađom kategorijom pokušamo ostati među 4 najbolje u Hrvatskoj, što je izuzetno dobar rezultat. I evo, usput ako pokupimo koju medalju, to je baš onda jako dobro. Odličan posao. Da. Mara, kako je to sve zadano na ovim turnirima uoči same završnice? Nije bilo lako, kako je trenerica sama rekla, izboriti ovaj plasman put među 4 najbolje ekipe? Da, ekipe su bile jako dobre. Bilo je i tuče i plaća, ali evo, uspjeli smo i izborili finale. Upravo tako. Koliko je bilo zahtjevno, trenerica nabrala i putovanje u Zagreb i tako dalje. Ako se navaram, nedavno si bila tu u studiju i kao naravno igračica Omble i nogomet i košarka, zajedno sve skupa stižeš uz naravno školske obaveze. Na koji način, evo, našim gledateljima malo to pojasni. Evo, odlični rezultati i u košarci i s druge strane u nogometu. Pa teško organizirati se i stizati sve to, ali evo, ja se dobro organiziram i ništa mi nije teško. Bravo, svaka čast. Evo, lijepo je vidjeti ovako veliki broj naravno igračica koje su uspješne i u Raguzi, naravno i ostalim klubovima, ali koji uze školske obaveze i treniraju i ostale sportove, ali evo, ne odustaju, tu su i dalje, zadržavate ih svakako vi vašim pristupom, evo, koji se na kraju isplatio, rad se itekako isplatio. Da.
Da se osim vaše ove kategorije djevojčice u 13, da se vratimo sad na, ako se navaram, kadetkinje. Danas Dubrovnik domaćin završnice. Tako. Nažalost, ovaj put poraz vaše ekipe, odnosno ne vaše, već Raguze. Malo više o tome, Raguza, evo nadomak nove medalje, malo detalja samo. Pa evo, uspjeli smo i sa U17 doći među četiri najbolje u državi i ovaj termin za odigravanje završnice je trebao biti ranije. Međutim, zbog seniorskih utakmica to se pomjerilo na, evo, ponedjeljak i utorak. Mi smo se prijavili za organizaciju. Danas smo igrali prvu utakmicu protiv Trešnjevke. Izuzetno dobra ekipa, jaka ekipa. Ja moram naglasiti, to nije nikakav alibi ili nešto opravdanje, ali mi smo dosta oslabljeni. Pružili smo otpor koliko smo mogli. Danas smo evo izgubili, ali sutra dižemo glavu i idemo u borbu za barem treće mjesto protiv ekipe Zagreba koja je izgubila od Kažula. Da, nadamo se svakako novoj medalji, ali trebamo istaknuti kako je Raguza ove sezone napravila zaista veliki uspjeh. Seniorka je dvostruka kruna, sad djevojčice drugo mjesto, U13 također vice prvakinje, mlađe kadetkinje srebro. Sutra se nadamo svakako novoj medalji. Godina, nećemo reći za pamćanje, ali evo, svakako jedna itekako dobra godina. Tako je. Mislim, radimo na svim poljima, imamo sve kategorije zastupljene. Evo, drago nam je da to nije samo odrađivanje, nego da se vidi neka kvaliteta. Da. Da se malo vratimo, Mara, s tobom, ove treninge, sve to stizanje. Kako to izgleda? Evo, sad je, nadamo se, mali odmor nakon što se škola završi sve skupa. Ostale obaveze, na koji način se trenira u Raguzi, gdje se sve trenira, koliko dnevno, koliko često? Pa najčešće imamo 5 puta trening tjedno. Najčešće bude oko 7 sati na večer. Treniramo u Gospinom polju i osnovnoj školi Ivana Gundulića. Treninzi su intenzivni i eto. I nastavljamo još jače u 9. mjesecu. Reci mi, što se sad u ovom periodu nakon školskih obaveza događa? Kakav je tvoj plan? Evo, klubske obaveze su već sad malo sa strane. Hoće li biti i dalje treninga? Kakav je plan bude treninga, kampovima možda? Da, bude treninga do 7. mjeseca najčešće i onda budu kampovi. Neke djevojčice idu u Zadar, neke budu tu u Dubrovnike, neke idu u Split i Zagreb. Ja najčešće budem tu u Dubrovniku s prijateljima. Bravo. Evo, što se vas tiče, znamo kako uvijek rasporedite, kako bukiran, što se zna, što se ne zna od 6. odnosno već evo kraja ovoga 5. mjeseca do početka nove sezone. Vjerujem kako je cijelo ljeto ispunjeno. Jesi, pa dobro. Imamo sad ima još nešto krajem, malo odmora. Malo nešto će biti odmora, ali krajem 6. mjeseca imamo još završiti sa djevojčicama kategorijom U12, gdje ćemo svakako ići na otvoreno prvenstvo u Zagreb. I nakon toga djeca idu po kampovima. Osobno ja idem, imam neke reprezentativne obveze, tako da tek ćemo, pustit ćemo i da se i okupaju malo i da se odmore od košarke i onda nastavljamo dalje. Radit ćemo još malo kroz ljeto, ali to je sve malo dosta slabije. I onda tamo negdje sredinom 8. mjeseca nastavljamo dalje sa radom. Već započinju pripreme. Što se tiče seniorki, znamo kako je tu uvijek ona glavna baza i što se tiče igračica i domaćih i tako dalje. Znamo li možda već sad hoće li Raguza zadržati ovu postavu koja je bila ili će tu možda doći do promjena? Evo, malo sam manje upoznata s tim, ali ja vjerujem da hoće i vjerujem da će, da je cilj kluba i nove uprave da u principu i dalje nastupamo na Eurokupu, možda malo čak i drugačije nego prošle godine. Prošle godine je to bio više neko propitivanje situacije, a ove godine ali opet je Raguza bila tu, bila je blizu. Svaku utakmicu, odnosno ne baš svaku, ali je bila uvijek sad smo tu. Malo, sad smo, mislim da ćemo iduće godine biti malo pametniji i da ćemo evo malo... Najavljuju se, znači, već neka pojačanja ili nešto se sprema. Pa ja vjerujem da ako to želimo, da bi to morali i napraviti, dovesti neka pojačanja, jer morate imati malo jaču klupu da bi mogli to izdržati, taj intenzitet uz sezon. Da, tako je. Da. I ostale, naravno, kategorije da su tu, da su na kupu, da su sve mlađe cure tu. Znamo koliko je zapravo minus, koliki je zapravo minus ne samo evo ženska košarka, već i nogomet i tako dalje, ženska odbojka. Kad se dođe do onih godina, kad se treba odlučiti za fakultet, pa nažalost cure i naši mladići napuste grad. Odlazi. I to je taj najveći problem. Tako je. Naše grada i općenito. Da.
Tu je zapravo najveća snaga kluba i vas da zadržite te igračice da se nastavi još jačim tempom. I da dovedemo druge igračice da studiraju u Dubrovnik. da ih se dovede tu. Da. Evo, zapravo je to i slučaj. Nadamo se kako će ih biti još više, kako će Raguza ove sezone, odnosno nove sezone, biti još bolja, još kvalitetnija, ne samo u hrvatskom prvenstvu, kako će evo, sve kategorije biti na ovom visokom nivou, kako su evo i ove godine to i bile. Mi se isto nadamo. Mi ćemo raditi. Mi ćemo se potruditi, pa evo, je li tako, Mara? Da. Hvala vam puno na dolasku. Hvala vama. Evo, poštovani gledatelji, hvala vama što ste bili večeras uz Time Out. Ostanite uz Dubrovačku televiziju. Mi se vidimo i sljedeći ponedjeljak.